Pretvoriću kamp u mjesto puno tame. Zar se ne sjećate? Korak lijevo, korak desno. Kroz vrata fantasy nikad nije tjesno. Oduševit ćete se. Gdje smo to? Lulu? Još jedan za Jenu. Vidi, dijamantna duda. Čarobna kristalna kugla. Ogrlice. Ajmo. Idemo, sve zajedno. Što se događa? Nećete me pobijediti. Sve su iste. Wow, tako super su. Best friends forever. Dolazi uskoro.